Radio igra Ljubav prema tekstu Zvonimira Baloga. Povjerit ću vam jednu tajnu koja me već danima muči. Riječ je o ovoj što tu sjedi i fol nešto uči. Više ne znam tko sam, nikoliko je 8 i 8. Pitao sam mamu da mi objasni što to ima na toj glupoj jasno. E, dijete moje, to je tema na koju i ja ostajem njema. Da sam se ja svoju mamu tako što pitati usudila, ona bi poludila. Da čujem što misli baka. Ja znam dosta o životu, zato i jesam baka. Ali ovakva pitanja ni za mene nisu laka. Možda bi djedica mogao znati. Kako o ovakvom stanju nakraj stati? Nisam dobro čuo, malo mi se zabrtvilo uho. Reci kako da mi porivi ugasnu i da prestanem misliti na glupavu jasno. Ja sam ti, unuče, ušao u jesen kasnu i nemam više predodžbu jasnu. Da čujemo što o svemu misli teta. Mislim da je to stvar puberteta. Zbog 3-4 na obrazu prišta, najednom u glavi prištavko nema ništa. I zbog dlačice ispod nosa, pubertetlija stane zujeti ko osa. Znači li to da ispod nosa prve dlake od razumnih dječaka prave bedake? Ali još mi nije jasno kako me očarala ova cura koja je prava kreatura. Pa pogledajte tu curu, kako samo ima frizuru. Nalik je Panami nakon što je poharao tsunami. Pa kako su je orješke žila šake i na nosu je rastu dlake. Uši joj do ramena vise kako ih karike pretežu. Ruko je ko majmunici, do zglobova sežu. A kako da ja sad osvojim jasnu kad imam takvu pojavu krasnu? Reci mi, mudri tata, ako se sjećaš, ako znaš, kako i čime si osvojio mamu? Mama je došla sama. Prikrala se noću, nije više mogla izdržati samoću. A što je bio mamac za mamu? Ne znam. Možda sam bio mutav i nisam znao zinuti, pa je odlučila o meni brinuti. Možda se nikad neće znati okolnosti mnogih splet, kao što se ne zna kako je nastao svijet. Niko mi znači nije u stanju savjet dati. Ni baba, ni djed, ni otac, ni mati. Lako je vojskovođama bilo osvojiti zemlje. Bio on Napoleon, Cezar, Aleksandar Veliki, Karlo Glupi. Ni jedna curica s njima ne bi htjela sjediti u klupi. Umjesto cvijeća nosili su toljagu i mač. Oh, ne mogu dalje zbupati. Što je to bilo? Zar je stvarno ili mi se snilo? Stvarno. I nemoj plakati. Naprotiv, ludo sam sretan, do neba ću skakati. Zašto si se rastužio? Zato što mislim da tvoju naklonost nisam zaslužio, jer sam te tako vrijeđao i ružio. Kad si lupetao gluposti, ja sam uživala. Uživala? Naravno. Jer samo onaj tko nekog strašno voli, može biti tako blesav. Naravno da je to bila samo šala. A ti si mi oprostila. Da ti nisam oprostila, ti bi bio nesretan. A ja ne volim da si nesretan. Divna si. Oprost, kao što vidiš, oplemenjuje onoga tko oprašta i onoga kome je oprošteno. I još nešto. Pogodi čime si mi još više osvojio nego li nebulozama. Čime? Suzom.
Malo je Klipana u školi koji zbog ljubavi još znadu plakati. Osim toga što si me ružno opisao, vjerujem da me uistinu iskreno voliš, majmune jedan. Dođi da ti nešto pokažem. Vidi ovo. Znam, znam, a pogledaj ti ovo. U radio igri Ljubav igrali Ela Zoričić, Petar Pasarić, Julijana Fodor, Stjepan Fodor, Tamara Vidović, Anja Matić i Davor Žerjev. Snimali i montirali učenici filmske skupine Osnovne škole Strahoninec 2022. Voditelji Dijana Pasarić i Mario Kanižej.